pravomoćno osuđena za korupciju, za zločinačko udruživanje i za pljačku države. I proizvela je kaos koji se ni do dana danas nije riješio, ne samo to, nego HDZ i dalje djeluje i vlada Hrvatskom. U prirodi postoje crne rupe, u središtu svake galaksije ima jedna crna rupa koja sve proštire i uništava, a nje se ne moramo bojati, ona je daleko. Ima jedna blizu ovdje. HDZ je svojim djelovanjem napravio crnu rupu kojom korupcija i klijentelizam proštiru sve oko sebe i ostavljaju pustoš tamo gdje je bila i nada. U znanosti se problemi mogu riješiti, prošlo i rješenje za svaki problem. Možete napraviti eksperiment i ispraviti krivu putanju. U politici se ti eksperimenti zovu promjene. Promjena smo danas svi mi ovdje. I naše laboratorije, naša prekrasna zemlja, a reagensi smo svi mi. I kao što u znanosti nam treba energija za svaku promjenu, tako je ova zajednička energija danas ovdje ona promjena koja treba nama u Hrvatskoj. Svaka stranka koja bude osuđena za korupciju i kriminal zabraniti i ukiniti. I ta mjera nije samo politički potez, nego je znanstveni potez kojim će se dokinuti najveća bolest Hrvatske, to je korupcija radi koji naši mladi odlaze iz Hrvatske. I na kraju, ono s početka, ona oklada. Što mislite, koja stranka ima najviše šanse da bude osuđena za kriminalnu korupciju i da je zabranimo i ukinemo? Ili HDZ ili Hrvatska, za nas je izbor jednostavan. Hvala i izađite na izbore svi.